Pravi med je med dobiven od nektara biljaka i medonosnih pčela. Sve drugo je upitno. Pravi med se mora kristalizirati s vremenom, pravi med ima u sebi enzima, vitamina, minerala, dok u patvorenom medu toga nema i svim pripravcima koje nazivaju medom. Znači, kristalizacija je poželjno stanje i prirodno stanje svakog meda. Pitanje je znači omjera voćnih šećera u njemu, fruktoze i glukoze. Pitanje je vremenskog perioda u kojem, znači u hladnijem vremenu će prije kristalizirati i naravno i o vrsti meda. Imate medova koji kristaliziraju već u saču, znači u košnici. Imate recimo Bagremov med koji neće kristalizirati možda i 3 godine. Imate recimo cvjetni med koji će kristalizirati u par mjeseci. Imate lipov med koji isto tako. Tako da ovisi o vrsti meda, ne. Da biste znači spriječili kristalizaciju, morali bi med doslovno pregrijati. A kada ste med pregrijali, onda više nemate nutrijente koje od meda očekujete i imate nekakvu, tako reći, šećernu melasu koja nije med. Med se može dogrijavati do maksimalno 40 stupnjeva da bi se lagano otopio, ali uopće ne treba med zagrijavati. Pošto je prehrambeni proizvod, zakonodavac je u jednom momentu donio odluku da ipak mora imati neki rok trajanja i znači nama je dozvoljeno stavljati rok trajanja od 2 do 4 godine. Znači to je vrlo rastezljiv pojam i to samo govori da med u biti u principu se ne kvari, samo će promijeniti agregatno stanje iz tekućeg u kruto, znači kristalizirati. Kupci kada kupuju med, prvo trebaju znati od koga kupuju med. Od nekakvog pčelara kojeg poznaješ, za koga znaš da radi to, da ima košnice, da ima pčele. Sve drugo je upitno.